PGS i Akcija mladih poručuju kako je zabrinjavajuća nebriga riječke gradske vlasti za najmlađe. Vrtići ni cijenom ni kapacitetom ne udovoljavaju potrebama građana, a u odnosu na ostale veće hrvatske gradove daleko su najskuplji. Država premalo brine o demografiji, lokalna i regionalna samouprava nažalost još i manje. Kod nas se negira ovaj problem. Dakle, drugdje možda ne postoje rješenja za njega, ali kod nas se pokušava prikazati kao da problem uopće ne postoji. Pa se tako govori da cifre o tome da je Rijeka, odnosno županija, su izgubile stanovništva su relativne i pokušavaju se naravno nasumično relativizirati i pronalaziti različita opravdanja za njih koja dakako da u argumentiranoj raspravi ne stoje. Ističe Muzur kako se ozbiljnima ne mogu smatrati gradovi i županije koji se ne bave demografskim stanjem. Mora se svakako ustanoviti politika koja bi bila dosljedna, koja bi bila naravno usklađena s nacionalnom politikom, ali koja bi se ticala prije svega naše sredine koja ima specifične probleme. Gradonačelnik Obersnelu statistika je omiljena. Voli je negirati i sukobljavati se s njom, poručuju iz Akcije mladih. Ljudi u Rijeci zaslužuju bolje živjeti. Ono što je sada problem, što u tom gradu trenutačno vrlo teško je odgajati svoju djecu, vrlo teško je naći posao, vrlo teško je naći krov nad glavom i onda ne možemo ni očekivati da ljudi ovdje ostaju i zbog toga je ovako porazno stanje kako je vezano za demografiju. Upozoravajuće je i stanje sa naknadama za novorođeno dijete. Dolazi se do jednostavnih brojke da je u Rijeci naknada jedna od najnižih u Hrvatskoj. Ne samo među velikim gradovima, jako puno malih mjesta u Hrvatskoj koji imaju visoke naknade za novorođeno dijete. Rijeka ima samo 1000 kuna. Ako uzmemo u obzir da recimo grad Osijek ima 2000 kuna, grad Zagreb ima 1800, Split 1200, kad uzmemo samo najveće gradove. Moram reći da je postoji veliki broj malih i općina i gradova koji imaju i veće naknade od toga. Postoje rješenja i natalitetne politike i problema vrtića, rješenja koja nisu skupa. Znači, subvencioniranjem cijena privatnih vrtića došlo bi do toga da bi se privatni vrtići više otvarali, da bi se to izjednačilo bez dodatnih velikih ulaganja u nove vrtiće u gradu, javne vrtiće. Tu isto tako postoji problem jer sada imamo gradi se novi vrtić na Pehljinu koji se nažalost gradi iz sredstava dječjih vrtića Rijeka, ne iz sredstava grada Rijeke jer je grad Rijeka prezadužen. U gradu Rijeci ne poštuju niti se ne drže osnovnih standarda za predškolski odgoj. Ono što pokazuje brigu gradske vlasti zašto se nedovoljno ne brinu je činjenica da je gospođa Sandra Sušanjko, pročelnica odjela, rekla da je stanje alarmantno. Mi smatramo da je stanje alarmantno upravo radi činjenice da su standardi doneseni još 2008. godine. Znači, grad Rijeka je 5 godina znao sa činjenicom da kvaliteta pružanja usluga u našim vrtićima ne odgovara državnim standardima i niko po tome ništa nije poduzeo. Mladi ljudi su u velikom problemu, ističu u PGS-u. Ukoliko su ti mladi ljudi, dakle roditelji, očevi i majke, ugroženi činjenicom da iznimno rijetko mogu raditi oba dvoje, jer u ovom gradu nema posla i nema novih radnih mjesta, a onda su ugrožena i njihova djeca, zbog toga što se lako mogu naći među ovih 200-tinjak koji redovno ne dobiju mjesto u vrtiću,